Draga braćo i sestre, dobrodošli u emisiju Razlog nade. Na uskrsnu nedjelju slušamo u svetoj emisiji i svečanu uskrsnu posljednicu. Svetoj žrtvi uskrsnici dajte slavu krštenici. Janje ovce oslobodi. Krist nas grešne preporodi sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta, vođa živih pade tada i živ, živcat, opet vlada. Mario, oreci što je, što ti oko vidjelo je. Grob ja vidjeh, Krista, Boga, svjetlu slavu uskrsloga, anđele i platno bijelo u kom biješe sve tijelo. Ufanje mi uskrslo je, Krist, moj gospod i sve moje. Pred vama će tamo gdje je cvjetna strana Galileje. Znamo da si do istine uskrsnuo Božji sine. Pobjedniče, kralju divan, budi nama milostivan. Amen. Aleluja. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu Prvog dana u tjednu, rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut otrči toga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku kojega je Isus ljubio, pa im reče, uzeše gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu, obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar, koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svijen na jednome mjestu tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova. Jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Draga braćo i sestre, slavimo danas najveću kršćansku svetkovinu. Najveći blagdan. Blagdan nad blagdanima. Blagdan koji je izvor svakog sakramenta, svakog blago, blagdana, blagoslova, svakog kršćanskog slavlja. A to je uskrs. Svetkovina, uskrsnuća gospodinova. Na ovu svetkovinu slušamo evanđelski tekst koji nam je upravo sada navješten jedno dragocjeno svjedočanstvo koje je zabilježio Ivan i sačuvao u svome evanđelju. Taj tekst, dragoceni tekst, donosi, donosi ono što je zaista proživljeno. U to jutro, uskrsno jutro, drugačije od svakog drugog u povijesti. Kad promotrimo ovaj tekst, uočavamo kako se govori da se sve dogodilo prvog dana u tjednu rano ujutro još za mraka taj prvi dan je nedjelja dan koji je od tada postao dan gospodnji jer to je dan uskrsnuća ima li mirnijeg jutra i mirnijeg dijela dana u cijelom tjednu nego što je to nedjeljno jutro još za mraka. Nigdje tada obično nema nikoga. Sve je mirno. A ovo evanđelje opisuje kako je u takvom ozračju krenulo trčanje, gibanje i komešanje. Što se dogodilo? Najprije opisuje se Marija Magdalena. Kako dolazi k grobu i ugleda kako je kamen z groba dignut. I što se događa? ona trči javiti šimunu petru i dolazi do njega do šimuna petra i tu piše do drugog učenika ga je isus ljubio nakon toga trče oni prema grobu ivan je brže trčao on je taj drugi učenik i prvi dolazi do groba i opisuje se kako ne ulazi u grob, nego prvo ulazi Petar. Promatraju povoje, a Ivan ulazi nakon njega. To su sve detalji koji opisuju nešto što je zaista proživljeno. Kad pogledamo ove osobe, Marija Magdalena, Ivan, evanđelist, apostol, što je njih nosilo tamo. Marija Magdalena poznata je po tome kako joj je Isus dao obraćenje, spasio od kamenovanja, dao joj novi život. Nju je k mjestu gdje je Isus pokopan nosila upravo ljubav prema njemu. Čak i onda kada je izgledalo da je Isus poražen, osuđen, bičevan, razapet, umro, pokopan, ona ga i dalje voli. Njezina ljubav je veća od onog što je izgledalo kao Isusova slabost. Ona ga voli do kraja. I ona biva prva kojoj se uskrsli to jutro i ukazao. Ljubav. Ljubav nosi vjeru. Također, stalno se bilježi kako je Isus ljubio apostola Ivana, tog najmlađeg učenika. I u cijelom ovom evanđelskom tekstu Ivan nigdje nije napisao svoje ime, nego navodi učenik kojega je Isus ljubio. Onda uz Petra onaj drugi učenik. O sebi govori drugi učenik. Ne stavlja svoje ime namjerno. Zato što je to jedna tehnika koju je on upotrijebio s razlogom. Kao da ne spominjući svoje ime stavlja praznu crtu gdje daje priliku čitatelju evanđelja da tu upiše svoje ime. Da današnji učenik koji čita evanđelje bude taj učenik kojega je Isus ljubio. Da bude taj učenik koji vidje i povjerova. Da mi danas budemo učenici koji će biti hrabri poput Petra i Ivana čak uči u grob. I mi u vjeri trebamo ući u grob svojih strahova, sumnji, svojih slabosti i mana. Da bismo uskrsom dali priliku da ih oslabi, obezvrijedi i da u nama oživi ono za što nas je dragi Bog stvorio na svoju sliku i priliku. Marija Magdalena i učenici su trčali i apostol Pavao je opisao kršćanski život kao trku prema vječnosti. Imamo pisma da bismo ih razumjeli i da bismo počeli trčati u vjeri, u svjedočenju, sve do uskrsnuća. Neka ovo uskrsno jutro koje je sve pokrenulo i nama dade snagu na vještanja. Snagu koja je nosila apostole da svjedoče čak do smrti, do mučeništva. Jer smrt više nema snagu, uskrsli živi i sve nas poziva u vječni život. Pa neka bude uskrsli gospodin milostiv svima nama koji smo još na tom putu da doživimo uskrsnuće. Hvala gospodinu, sretan uskrs.